Nakon što je Hrvatski sabor u proljeće 1861. godine utemeljio dva odbora, jedan za izradu pravila i drugi za upravljanje financijama, Hrvatska je dobila Akademiju znanosti i umjetnosti. U samom početku ona nije imala svoje trajno i odgovarajuće sjedište, nego je bila smještena u zgradi današnjega Prirodoslovnog muzeja, a zatim u Narodnom domu u Opatičkoj ulici. Nedostatan i neprikladan prostor prvih je godina djelovanja bio problem našoj najvišoj znanstvenoj instituciji. Akademija je Narodni dom u Opatičkoj ulici dijelila s Arheološkim muzejom i iako su ondje akademici imali dovoljno prostora za rad, njezin utemeljitelj, Josip Juraj Strossmayer, nije odustajao od ideje da se za akademiju podigne posebna palača. Za tu je svrhu izdvojio 40.000 forinti i svoju skupocjenu zbirku od 256 umjetnina, ponajviše slika, koje najvećim dijelom pripadaju različitim talijanskim slikarskim školama. Palaču su najprije namjeravali graditi na praznom platou južnog, danas Strossmayerova šetališta. No sredinom 1875. godine u gradskom je zastupstvu nastala ideja da bi se nova palača svakako trebala graditi negdje u donjem gradu. I napokon je odlučeno da se palača gradi na južnom dijelu tada novo uređenog Zrinskog trga. Nacrte je izradio arhitekt Friedrich Schmidt iz Beča, koji je i vodio gradnju. Gradili su je građevinski poduzetnici Klein i Grahor, Janko Jambrišak i Ivan Plochberger. Na mjestu današnje akademijine zgrade na Zrinjevcu prije je stajala gostionica Kvrbi s prvom kuglanom u Zagrebu. Zgrada u kojoj akademija djeluje i danas dovršena je 1880. godine. Prva sjednica akademika u tom novom prostoru održana je 22. listopada, no samo 17 dana nakon toga jak je potres pogodio Zagreb. Mnoge su javne i privatne zgrade kao i obiteljske kuće tada bile vrlo oštećene. Oštećena je bila i palača akademije, pa je useljena tek nakon popravka, 2 godine poslije. Na 4. godišnjicu velikoga potresa 1884. palača je svečano predana upravi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, a Strossmayerova je galerija otvorena za javnost.